Sve su ovo teme za našeg prvog gosta, to je saborski zastupnik SDP-a i bivši ministar financija Boris Lalovac. Dobar dan i dobrodošli. Dobar dan i pozdrav. Inflacija gotovo 8%, čuli smo i jučer od ministra Marića, a sada i od profesorice Ivanov. Ne bi čudilo da ona dosegne dvoznamenkastu brojku, već neke zemlje članice EU imaju takvu visoku inflaciju. Da, bojim se da sve ono što nam dolazi, zapravo dolazi nam i turistička sezona, a ona uvijek podigne jedan dio cijena. Dolazi ovo zaokruživanje eura, još uvijek ova neizvjesnost, danas čitamo i oko plina, hoće li biti plina sljedeće godine ili neće, oko sirovina, nabavke sirovina, znači sve su to još velike, puno neizvjesnosti i bila ona 9 ili 10 ili 11, građani već to dobrano osjećaju. Međutim, ono što je zanimljivo kad se prati inflacija, sve zemlje koje su, kad uzmete cijelu kartu Evrope, sve zemlje koje su bliže Rusiji, zanimljivo, imaju veće stope inflacije od one zemalja koji su dalje od Rusije. Pa tako imate tri skupine zemalja. Imate Hrvatsku zajedno ovdje sa Mađarskom, Srbijom, Makedonijom, Crnom Gorom, imaju inflaciju negdje od 7 do 10%. Onda imate drugi dio zemalja, imate kao što su Češka, Slovačka, Poljska, već da imaju 12 do 13 i baltičke zemlje između 15 i 16%. A onda imate s druge strane Maltu sa 4%, 4 i 5%. Tako da je ovo jedan veliki izazov ne samo za Hrvatsku, ovo je po meni pitanje svih pitanja za Europsku uniju. Jer ako želite imati euro, jedinstvenu valutu, postaje se pitanje pa zašto građani u Europskoj uniji imaju tako različite inflacije od Malte od 4% do ovih od 16%. Koji je odgovor na to pitanje? Pa jedan od odgovora je zato što imate i različitu energetsku politiku. Ovo je sad energetski šok. Međutim, ono što će se dugoročno morati usklađivati je da ne može biti toliko velike inflacije ako želite jedinstveni euro, jedinstvenu cjelokupnu tu politiku. Jel? Onda i te brojne, znate zašto? Ali mi sad, smo o inflacije, prekidam, razgovarali i prije opće da je neko pomislio da će doći do rata u Ukrajini. Već onda smo imali rast cijena, rast energenata. Tako, zato što je to bila jedna politika Evropske centralne banke tiskanja novca. I onda se sad dogodio još rat, oni to su zaustavili, međutim, nastavio se šok na energetskom tržištu. Međutim, znate zašto sad Evropska centralna banka se nalazi u jednoj težoj poziciji? Ona bi sad trebala krenuti sa povećavanjem kamatnih stopa. Za razliku od američkog Feda, oni su to vrlo brzo napravili, rade, sutra će ponovo donesti novu odluku i Amerikanci će to pokušati stabilizirati. Međutim, vidite neodlučnost kod Evropske centralne banke. Zašto? Pa zato što nije isto, ne znam, Francuskoj koji ima 4% inflaciju i Litvi koji ima 16% inflaciju donijeti odluku da ćete zapravo početi stiskivati novac, da ćete početi usporavati ekonomiju, odnosno da će možebitno doći do recesije i naravno da onda i brojne evropske zemlje drugačije reagiraju. Onaj koji ima 4% pa reće pa dajte malo još pričekajte, nama ta inflacija još uvijek donosi neke benefite, bolje punjenje proračuna i tako dalje. Nema takvog velikog udara na građane. Imate drugi dio Evropske unije koji imaju ogroman udar na građane za gospodarstvo. I zato je Evropska centralna banka ovdje vrlo teško će moći donijeti nekakvu brzu odluku i vidite da oni cijelo vrijeme čekaju. Oni čekaju i zapravo ovdje imate dva straha. Jedan je strah inflacija, a drugi je strah recesija. Jer nemojmo zaboraviti da je Amerika već u prvom kvartalu ima negativne stope rasta, a da je prije dva dana Eurostat objavio rast u EU, on je na razini 0,2%. Znači, stagnacija. Znači, imate Italiju koja je negativna, imate Francusku koja je stagnacija, imate Njemačku koja se bori sa recesijom i onda imate ozbiljne probleme u Europi da sada Evropska centralna banka reagira i zbog toga još uvijek se javlja taj strah i neodlučnost Evropske centralne banke da suzbije inflaciju. S druge strane, mi nismo dio eurozone, ali bi to trebali postati od 1. siječnja iduće godine. Vidim da je sad počinje opet ta neka sumnja s obzirom na ove okolnosti, treba li možda odgoditi naš ulazak u eurozonu? Što vi mislite? Pa ja ću reći moje osobno mišljenje. Ja mislim da ne treba. Znate zašto? Zato što, evo, sad nemamo euro, pa imamo inflaciju 8 do 10%. Nemamo euro, imamo kunu. Jel? Tu ćemo samo nakratko stati, jer bi u ovom trenutku trebali otići uživo do Ministarstva gospodarstva, gdje izjavu daje državni tajnik Ivo Milatić, baš oko ovog jednog drugog važnog pitanja kada je u pitanju plin. Dakle, je ova cijela priča, je li moguće da Hrvatska na jesen ostane bez plina? Dvije kune po litri goriva. I vlada namjerava i dalje ostati pri takvim mjerama i eventualno u fiskalnom smislu smanjivati određene terete koje idu u državni proračun, a nikako ne namjerava limitirati cijenu goriva, jer na taj način bismo doslovno uništili distributere goriva u Republici Hrvatskoj i onda bismo doveli se u situaciju da
ne bi imao ko fizički dostavljati gorivo jer bi te kompanije bile u problemu. Znači, limitacija od strane vlade samo u dijelu marži i jasno skidanje određenih tereta i na takav način u stvari mi indirektno limitiramo cijenu goriva, odnosno držimo je u nekim podnošljivim granicama. Dobro, i moram vas još pitati kako će se potencijalni embargo na rusku naftu od strane EU odraziti na Hrvatsku? Potencijalni embargo bi se odrazio na Hrvatsku na način da bi Hrvatska, koja je onako sad usled ove krize već lagano promijenila dobavne pravce dobave sirove nafte, trebalo totalno promijeniti dobavne pravce sirove nafte, a to bi bila isključivo azerska nafta, nafta iz Irana, Angole i ostalih dijelova svijeta. Hrvatska, za Hrvatsku u tom dijelu nema problema, zato što smo mi, za razliku od onih zemalja koji nemaju more, imamo kopneni terminal, a to je JANAF-ov terminal u Rijeci, koji je direktno povezan s našom rafinerijom. Dobra je stvar što naša rafinerija radi i to je bio zaključak stručnog povjerenstva vlade i naputak rafineriji da radi. Rafinerija radi, znači mi bismo imali urednu rafineriju koja radi, sirovu naftu koju dobavljamo, eventualno derivate koje kupujemo i jedino što bi se eventualno moglo dogoditi nama i svima u takvom scenariju je da bi možda derivati bili malo skuplji, obzirom da bi se jedan dobavni pravac koji je onako već limitiran zbog zastoja u Crnom moru jer dosta tankera više tamo uopće ne ide, klasična ponuda i potražnja možda rezultirao u cijeni sirove nafte. Ali što se tiče Republike Hrvatske, mi tu nemamo nikakvih problema da bi se poremetila opskrba u Republici Hrvatskoj i da bi mi to imali značajnijih nekakvih poteškoća. Dobavni pravci eventualno ako bi se u nekom vremenu možda malo poremetili, ali to smo već imali, a niste osjetili. Na pumpama nije falilo goriva. I za slučaj kad bi se i dobavni pravci poremetili, imamo dovoljno zaliha u obveznim zalihama za ih pustiti na tržište, tako da ne očekujemo tu nikakav problem. Pokazne vježbe smo već imali, već dvije pokazne vježbe smo imali. A koliko uopće nafte dolazi iz Rusije prema Hrvatskoj? Sada jako malo, skoro ništa. Koliko? 5%, 10%, što govorim? 2%? Ne znam točan podatak, ali pretpostavljam da je taj postotak sada smanjen jako malo, vjerojatno možda četvrtina ukupne potrošnje naše nafte, odnosno prerade. Da. Jer računajte da imate 20 i više posto domaće nafte, da 75% do 80% se uvozi, obzirom da Crno more evo, već skoro 2 mjeseca je zatvoreno, znači svi ti tankeri koji su dolazili, a koji su krenuli prije rata, su više manje iskrcani po mediteranskim lukama i vi sada praktično jedino gore iz ovih sjevernih luka koji idu preko Atlantika, to je u stvari konačnici predaleko da dođe do nas. Znači, mi smo sada praktično orijentirani na Bliski istok, na Sjevernu Afriku i na Afričke zemlje. Ok, što se tiče skladišta plina Okoli, tko će ga napuniti? Privatni distributeri ili država? Kao što smo već komunicirali prije, krizni tim vlade je preporučio ministru gospodarstva da donese odluku ranog upozorenja. Ta odluka nam je trebala iz jednog prostog razloga što skladište, poznano skladište Okoli je kompletno u zakupu od strane privatnih i javnih stakeholdera, odnosno distributera plina i korisnika plina. I morali smo na zakonski način dobiti njihov jasan i jednoznačan odgovor da li oni žele puniti skladište u tijeku kampanje punjenja, ona je već počela. Dobili smo odgovor da praktično trećina kapaciteta će biti napunjena i mi ne sumnjamo da ti zakupci to neće napraviti jer ćemo ih pratiti svakih mjesec dana i za slučaj da oni to ne naprave sankcionirati na način da ćemo i tražiti da otpuste kapacitete da bi to napravio neko drugi. Razrađujemo modele već zadnjih 3 tjedna. Do kraja ovog tjedna i idući tjedan ćemo već naći načina kako će se isfinancirati to punjenje. I jedno od trgovačkih društva u vlasništvu države će dobiti zadatak od strane vlade da to napravi u ime Republike Hrvatske, a za račun tog poduzeća koje će to napraviti, vlada Republike Hrvatske će jamčiti za kredit, vlada Republike Hrvatske će morati snositi sve troškove koje će izvjesno nastati,
sve u cilju sigurnosti i u tom smjeru bi demantirao ove naslove koji su nisu lijepo zvučali i nekako stvorili su jedan osjećaj nelagode možda kod građana koji su totalno promašeni. Znači, naslovi koji govore da Hrvatska nije spremna napuniti skladište govore za scenarij da Hrvatska, Mađarska, Češka, Slovačka, Poljska bi prepustile samom tržištu za slučaj da se dogodi neisporuka plina iz Rusije i da bi tržište napunilo nečije skladište, a tako i Hrvatsko. Tržište neće napuniti hrvatsko skladište, nego za trećinu, kao što sam malo prije rekao, a mi radi svoje sigurnosti kao odgovorna država ćemo poduzeti sve da se u svibnju mjesecu definira model i način kako će se isfinancirati punjenje skladišta i da se u 4 ljetna mjeseca skladište napuni. To je zalog naše sigurnosti za ovu zimu, da kućanstva i gospodarstvo budu sigurni da postoji 380 kubičnih metara plina, što je više od polovice onoga što sva kućanstva u 12 mjeseci potroši u Republici Hrvatskoj. Da to bude smješteno u skladištu. Znači, samo da bude jasno, država će napuniti 2/3 Okolija. Tako je. Okay. To uopće nije sporno. I to sad tijekom svibnja očekujete da će se dogoditi? Dakle, ne, tijekom svibnja će se dogoditi odluke vlade i način kako će se isfinancirati sve to. A vi skladište možete napuniti puno u 4 mjeseca. I mi ćemo ga u 4 mjeseca napuniti. Najvažnije je da na vrijeme krenemo, da ne bi zakasnili. Okay, znači, jel znate koliko ćete to platiti? Jasno je da ovi privatnici ne pune jer im je skupo. Pa samo fino pogledajte zadnje podatke na burzu, koliko je megavat, kubik vam je otprilike kao megavat, ako je to 380-370 kubičnih metara plina, 370 milijuna kubičnih metara plina, to vam dođe negdje oko 350 milijuna eura. Koliko je to više u odnosu na lani što su plaćali ovi privatnici? To je totalno nebitno koliko to više. Pa ne, pa evo, kao, koliko je puno, razlika? To je puno više, a postoji jedna mjerna jedinica za megavat struje, plina, nafte i svega ostalog, a zove se VOL, Value of Loss Load. Znači, najskuplji megavat je onaj kojeg nemate. I to znači, ako vam je sad megavat plina 100 i nešto eura, kad ga nemate, on stoji 700-800 eura. Znači, odgovorna država mora priskrbiti svom gospodarstvu. To košta, ali zato postoji država. Još niste samo rekli od koga će se nabavljati? To je stvar tendera i ko se javlja na tender, on će se nabavljati. To se ne može nabaviti u jednom tenderu. To će vam biti kontinuirani tenderi koji će krenuti od 6. mjeseca i objavljivati će kontinuirano. To su ogromni kubici, to se ne može nabaviti. Ako ne računamo na ruski, na čiji još možemo računati plin? Pa taj skladište Okoli će se, po mojoj procjeni, ako ne dođe do nekog zastoja sa sjevera, u načelu napuniti sa LNG-om. Ono se ovaj čas puni sa LNG-om. Evo, imam informacije, HEP ovaj čas puni nekoliko USB-ova sa LNG-om. Komunicira se da je LNG jamac sigurnosti i stabilnosti u Hrvatskoj, ali većinu je zakupila Mađarska. Nije zakupila Mađarska, nego kompanija registrirana u Hrvatskoj u mađarskom vlasništvu. Znači, za Mađarsku, 80%. Sve kompanije koje su zakupile LNG su trgovačke kompanije. I one su ga zakupile da bi trgovale s plinom. I onda, gle čuda, od tih silnih mađarskih kompanija koji su zakupili, milijardu i pol kubika plina je ostalo u Hrvatskoj prošle godine. Zato što je to dogovor s Mađarskom? Znate da nije oni ide iz Rusije prema njima, ne, a nije, onda Hrvatska uzima nije iz LNG. To dogovor, ne znam, vi ste ko vidoviti Milan, vi to znate čiji je koji dogovor. Jednostavno, pitanje je, ja samo pratim podatke hrvatskog operatora plina, a to je Plinacro. Koliko je iz LNG-a ostalo u Hrvatskoj, koliko je proizvedeno i otišlo u naš sustav i koliko je izvezeno. Znači, 57% plina je u Hrvatskoj potrošeno iz LNG-a, 20% iz domaće proizvodnje i 20% iz pravaca kopnenih koji je u načelu ruski plin. Znači, ako bi se dogodilo da dođe do poremećaja da se ruski plin ne uvozi, samo 800 milijuna kubika koje su nam odgovorno tvrdili iz INE
na prvom sastanku kriznog tima da će se proizvesti iduće godine, odnosno u ovoj idućoj godini, znači računamo je sad već u Hrvatskoj, INA odgovorno tvrdi da će taj plin ostati u Republici Hrvatskoj. Znači, podigli smo, ako niste znali, evo nedavno na tenderu je podignuto još za 0,3 milijarde kubika kapaciteta godišnjeg LNG-a, znači LNG će od ovih dana pa godinu dana isporučiti 3 milijarde kubika. Hrvatska znači troši 2 milijarde i 700, 800 milijuna proizvodi, a 3 milijarde sam LNG može isporučiti. Bojazan hrvatskih građana da mi nećemo imati plina, plus što ćemo napuniti Okolije, totalno deplasirano. Znači, mi ćemo plina imati, postoji plan intervencije po kojim država može intervenirati na tržišnoj osnovi i netržišnoj osnovi. Ovo je odgovorna država, odgovorna vlada, do sad smo svaki put na svaku krizu intervenirali i tako ćemo napraviti. Samo zadnje pitanje. Može li Hrvatska u slučaju krize računati na plin koji su zakupile mađarske kompanije? Hrvatska u slučaju krize može računati na plan intervencija, na zakon o energiji i na sve procedure koje su propisane Europskim uredbama o sigurnosti opskrbe plina, i onda se procedura zna. Prvi dio po planu intervencije smo već napravili, a to je rano upozorenje. Znači, mi ćemo plina imati. I neće nam te mađarske kompanije zakočiti taj plin? Mi smo država koja se drži propisa i mi ćemo plina imati. Okay. Hvala lijepo. To je to. Kratko. Bio to državni tajnik u Ministarstvu gospodarstva Imo Milatić, koji nam je pojasnio cijelu ovu problematiku, pitanja koja su se postavljala ovih dana, pa i danas, i kada je u pitanju nafta, ali kada je u pitanju plin. Rekao da će Hrvatska sigurno tog plina imati, da će se država pobrinuti da ga nabavi na vrijeme. Međutim, vidjeli smo ovdje i jednu cifru prema sadašnjim cijenama na burzi. Znači, ako privatni nabavitelji plina ne napune skladište u Okoliju, to će morati napraviti država i to će koštati 2 milijarde kuna najmanje. S nama je bivši ministar financija. Pa, ovo su sada poruke iz Ministarstva gospodarstva, ali što će na sve ovo reći ministar Marić? Mi sada imamo u svibnju rebalans proračuna zbog ovog povećanja plaća državnih javnih službi od 4%, što onda na jesen možemo očekivati nove intervencije u proračunu, odnosno rebalans. Da, evo, jučer je ministar financija bio u medijima, nije znao vjerojatno na ovu informaciju koja danas dolazi iz Ministarstva gospodarstva. To je nešto što je sigurno snažan pritisak proračuna. Nemojmo zaboraviti da je tu jučer je rekao jednu istu izjavu da zdravstvo generira 500 milijuna mjesečno. Je, mjesečno. Prije je bilo 200 milijuna. To znači dodatnih 5 milijardi. Uz ove 2 milijarde to je 7 milijardi. To moram priznati da su to i uz ovakvu inflaciju kako god imamo i uz pritisak ovo što i mora se napraviti kroz rebalansa, nemojmo zaboraviti da su tu sigurno brojne građevinske tvrtke koje da bi završile posao obnove sigurno traže dodatnih 20-30%, tako da je to se sad već penje do nekakvih desetak milijardi probijanja proračuna sa ovim sve, samo danas što smo pobrojali ovaj dio, tako da moram priznati da bez obzira kako bila inflacija ovih, i ako bude 10%, mislim da će biti malo. U osnovnom, ono se iz ovoga čini da možda inflacija nije najveći problem u ovoga trenutno. Pa da, s jedne strane imate inflaciju koja je povoljna za državni proračun, međutim, ovo su sada ponovo sve pritisci na rashodovnu stranu proračuna. Nemojmo zaboraviti da će to sigurno biti pritisaka i na lokalnim proračunima, evo i na gradu Zagrebu, ona odluka nije provedena, znači mora se vratiti na puni proračun također, i oni imaju dio građevinskih radova, građevinske operative, i to je onaj dio gdje je sada više i sve cijene niko ne može držati kontrolirano, tako da sigurno rashodovna strana proračuna će probijati sve moguće limite, ali kažem, tu je još i zdravstvo, tu su još ovaj dio gdje morate dati novac. Gdje ministar Marić može pronaći tih 10 milijardi kuna? Evo, mi smo sad ovako zakružili u grubo s obzirom na ove sve izazove koje su pred Hrvatskom. Pa gledajte, isto kao što je bio kada je bilo pandemija, bili su minusi. Gledajte, to jednostavno ne možete imati uravnotežen proračun kad imate ovakvu situaciju. Ja vjerujem da će i sa strane Europske komisije, ukoliko će i brojne druge zemlje imati
prihvatiti ovakvu situaciju, da to pritisak komisije neće biti velik. Međutim, kažem, sada su svi okrenuti toj inflaciji i ovim jednokratnim troškovima. Mislim da će, nemojmo zaboraviti, trošak izbjeglica koji će donijeti za cijeli EU proračun, što će morati platiti migracijsku krizu. Tako da sigurno Europa, znači pritisak na euro će biti strašan. Jel? To mislim da mi ulazimo sada, bilo je ono pitanje da li ući u euro ili ne, bez obzira što je takav pritisak na euro ko nikad. Jel? I ni ono kriza 2008. gdje je bila takav pritisak na euro. Sada će biti puno snažniji, rekao sam uvodno, zbog različitih zemalja koji imaju različite te stope. Ali zašto mislim da je dobar za Hrvatsku, ne bi trebali? Mi još uvijek ne govorimo o klizanju tečaja. Jel? Ne možemo zaboraviti da ukoliko imate dugoročnu inflaciju, da i tečaj ne može biti stabilan. Jel? Ne može, jednostavno. Dobro, pa HNB može to regulirati. Pa da, ali pitanje je koliko i oni imaju municije. Znači, HNB može regulirati sa jednim eurima koje oni imaju. Mi eure jedno dobivamo iz Europske unije, znači za EU fondove dobijamo eure, i druge strane dobijamo eure iz turističke sezone. Jel? Znači, bez obzira, ali pritisak je sigurno na tečaj, vidimo, nekoliko puta reagirala. I nemojmo zaboraviti da ukoliko bi još došlo do klizanja tečaja, jer gledajte, odnos dolara i eura, dolar je ojačao skoro 5% u odnosu na euro. Znači, bio je 1,10, sada je 1,05. Jel? Znači, pritisak će biti i na euro. Jel? Tako da mislimo da neka dugoročni nekakav štit, ipak instrumenti Europske centralne banke su puno širi nego što ima Hrvatska narodna banka. Tako da bez obzira što je ovo će brojni zazivati da se ne uđe, ja mislim bez obzira da mi nemamo više izbora, jer gledajte, ajmo biti sigurni, mi nećemo biti u boljoj situaciji nakon ove inflacije. Jel? Pa kaže, mi ćemo sad popraviti naše brojeve, mi ćemo nešto sa našom kunom poboljšati životni standard, mi nećemo ništa s tim. Jednostavno nemamo instrumenata za to. I kažem, zbog ovog dijela klizanja tečaja, da ne bude, jer ako bi još otišla kuna, otišla na 7,7, 7,8, 7,9, onda ajme meni. Jel? Zato je tu bolje, su i krediti. Tako, i zbog toga ajmo mi ući za 6 mjeseci, imamo širi instrumentari i borit se unutar eurozone sa svim drugim državama članicama, jer još klizanje tečaja Hrvatska teško da bi mogla imati još sredstva. Građane za to. Građane naravno zanima njihova potrošačka košarica, koliko na mjesec mogu izdvojiti za isti novac, manje očito zbog ove inflacije, količine roba. Znamo da je vlada donijela onaj paket mjera koji je donijet prije ove krize i rata u Ukrajini. Koliko on sad uopće je aktualan, odnosno što vlada s obzirom na ovu inflaciju koja jest udar na standard građana još može poduzeti? Jučer je ministar Marić rekao da ima još municije, ali da oni dalje sada čekaju, još ne žure da krenu u napad na inflaciju. Da, znači, ovaj ministar je rekao da je PDV već sad iskoristio. To je htio koristiti kad budemo ulazili, da nema ovoga efekta. Ono što jedno sad može napraviti, a to je, kažem, to su sve nekakvi potezi koji su, gledajte, danas mi mislite da su dobri, a već nakon mjesec dana zapravo zbog ovakvog utjecaja na tržište energenta jednostavno ispare. Jel? Je ovaj dio neoporezivog dijela. Znači zašto? Zato što je, ovo što predlaže. Tako, to je zapravo tako. I to je SDP predlagao, čak ima zakonsku inicijativu, je već postoji u Saboru. Na raspravu se o tome nije još stavljena dnevni red. Ali kritika je da onda na taj način se pomažu oni koji imaju višlje plaće, da se to baš ne dotiče ovih građana koji imaju niska primanja. Pa diže se onima koji imaju niža primanja. Znači 4.000 ide na 5.000 neoporezivo. Znači ono svima se zapravo diže, nego taj dio neoporezivog dijela, tako da on pomiče sve razrede prema gore. Jel? Tako da je tu bitna sljedeća situacija. Znači, ono čega se sad bojimo je to nekakva sad recesija. Da bi se suzbila ta recesija, on mora i dalje poticati potrošnju. Jer jedino što sad može dovesti je od inflacije da ljudi se povuku i ne kupuju tu robu. Jer vidu, kažu, pa to je toliko košta, ja ću ipak odgoditi sve moje buduće potrošnje. Ono što je čak u programu konvergencija vlada najavila, i to je isto loša informacija, da će svi koji budu radili privatne investicije će odgoditi. Svi će stati. Zašto? Nemaju sirovina s jedne strane, ne znaju uopće kalkulaciju da ulazi u bilo kakve izračune kad ne znaju koliko će im biti cijena kapitala, hoće li rast kamatne stope. Inflacija će u potpunosti pojesti privatne investicije. Imate s druge strane državu koja može, ono što su tako i najavili u programu konvergencije, da će se samo baviti tom dijelom obnove i nemaju više tog dalje prostora, i ostavlja osobna potrošnja koja je 60% BDP-a. Ja? Do sada još i naša vlada 2015. znate da je prokrenula trend sa izmjenom neoporezivog
izvoga dijela. Jel? I sada i to je još jedini još ostao momentum da se taj dio ne uđemo u recesiju. Jel? Sve ovo što danas pokazuje Evropska, znači Kina, SAD, Europa, u značajno usporavanje i to vrlo brzo usporavanje gospodarstva. Dobro, koliko je to onda gubitak recimo za proračun? To vam je, evo vidite, sad danas svi govorimo o nekakvim milijardama. Znači ukoliko bi to išlo, to bi isto bilo negdje oko 2 milijarde. Sad to uvijek morate donositi nekakve odluke. Ovo su 2 milijarde koje će ostati građanima u njihovoj potrošnji. Jel? Znači ostat će njihovim računima i služit će da mogu kupiti, znači to je nekako njihovo povećanje od 250 do 400 kuna mjesečno na njihovim primanjima i znači da mogu podmiriti ove osnovne potrebe. Kad gledate šta sad ovo apsurdnu situaciju. Mi moramo kupovati energente po ekstremno skupoj cijeni. I sad postavite pitanje, da li dati građanima 2,5 milijarde kuna da ostane, da oni mogu preživjeti ovu inflaciju, ili po da ne kažem ekstra profitu, da ne kažem razno raznim ružnim riječima, lihvarskim profitima za ovim cijenu plina, cijenu energenata, jer to nisu normalne cijene. Jel? To je zapravo ratno profiterstvo, kako god zapravo u tome sudjeluje, kako god sudjeluje. I zato će se zapravo neko ozbiljno obogatiti, jel? Na tim nekakvim cijenama energenata, plina, nafte i tako dalje, a građanima ćemo s druge strane, oni koji stvarno teško ne mogu krpati s krajem, nećete im dati ti 2,5 milijarde. To su zapravo njihovi novci, to su dohodak i njihov dohodak koji im država usteže. I mislim da u ovakvim uvjetima država reći, ok, to je vaš dohodak, vi ste ga zaradili, vi ga potrošite na način koji mislite. Tako da... To je jedan par rukava što se tiče tog neoporezivog dijela plaće. S druge strane, znamo i koji su zahtjevi sindikata. Oni isto traže da se plaće usklade sa inflacijom i troškovima života. Mi smo sad imali ovo povećanje 4% kad govorimo o državnim javnim službama. Ide rebalans proračuna. Da. Zbog toga na jesen oni očekuju to novo povećanje. Naravno. Mislite da tu treba razbiti odmah iluzije da će se teško naći u proračunu novca? Gledajte, šta je ovdje sad bitno? Ovdje je sad standard građana koji, neki nam su bile informacije da će on pasti 10, 20 ili 30%. Jel? Znači kada pada standard građana, kada imate ratnu situaciju kakvu imate, kada imate strah, kada imate sve, još pad standarda građana izaziva razno razne nemire u društvu. To nije dobro. Jel? Da se preveniraju bilo kakvi oblici, bilo kakvih nezadovoljstava, bolje ići u korist građana, kad građani osjete da država ima instrumente, kao što je danas rekao, da on ima instrumente za obraniti da će biti plin. Pa ok, ako ima instrumente za obraniti da ćemo imati puna skladišta, onda država ima instrumente da brani standard građana. To je ja sam ih podržao. Oni su to dobro napravili kod prvih makina. Ministar je rekao da imaju instrumenat, da imaju još municije, onda tu municiju neki iskoriste kada, ukoliko dođe, hoće li kroz ovaj dio neporezivi, hoće li napraviti novi paket ovaj dio. Međutim, već inflacija od 8% jasno kaže da je to prosjek, što znači da će u drugom dijelu godine biti veća inflacija. Što vrlo jasno, ako vlada najavljuje da će biti veća inflacija, onda moraju ići sa novim paketom. Jer ovo su još donosili dok su imali inflaciju puno manju, jel? Pa su išli s tim paketom mjera. Sad, dobro, kada su... I taj paket je bio primjer na ovo što ste spomenuli, za uvođenje eura, izvučenje ranije. Tako, ali je bilo za onu inflaciju kojom su bili planirali. 3 do 4%, jel? 5%. Sada kada je inflacija dupla, onda ne mogu ostati na onome paketu koji su planirali za onaj dio inflacije. Puno posla i za novog ministra gospodarstva, ali i problemi za ministra financija. Vidjet ćemo kako će se on snaći u svim tim izazovima. Vama hvala na današnjoj analizi. Hvala vama.